Blaženi Miroslav Bulešić. Danas slavimo blagdan hrvatskog svećenika, mučenika i najmlađeg hrvatskog blaženika, Miroslava Bulešića. Rodio se 13. svibnja 1920. godine u selu Čabrunići kraj Svet Vincenta u Istri. Prve molitve i istine katoličke vjere mali Miroslav naučio je iz molitvenika Oče, budi volja tvoja, knjige koju je za duhovne potrebe hrvatskih vjernika u Istri u 19. stoljeću sastavio biskup Juraj Dobrila. Osnovno obrazovanje stekao je u Juršićima, a srednjoškolsko u Sjemeništima u Gorici i Kopru. Filozofiju i teologiju studirao je u Rimu na Sveučilištu Gregorijana, a za njegovo školovanje zauzeo se blaženi Alojzije Stepinac. Za vrijeme Drugog svjetskog rata 1943. godine postao je svećenik, a župnik u Baderni bio je do 1945. Bila su to strašna ratna vremena, kada su u Istri bile tri vojske: partizanska, njemačka i talijanska. Blaženi Miroslav Bulešić osobitu je pozornost posvetio odgoju djece i mladih, a pomagao je i svima koji su bili u potrebi. Izjavio je: "Ja sam katolički svećenik i podijelit ću svete sakramente svima koji to traže, i Hrvatu, i Njemcu, i Talijanu." Primao je prijetnje sa svih strana, a u svom je dnevniku zapisao: "Moj život ti sasvim darujem za svoje stado. Želim umrijeti za slavu Božju i spasenje duše svoje i duše svojih vjernika." Godine 1945. imenovan je župnikom u Kamfanaru. Miroslav je predavao u školi vjeronauk, okupljao mladež i obnovio crkveno pjevanje, te uveo pobožnost srcu Isusovu i Marijinu. Organizirao je pučke misije i karitativnu djelatnost. Protivnici vjere su ga napadali, ali on nije htio pobjeći u Italiju, već je hrabro rekao: "Ako me ubiju, ubit će me za Boga i za vjeru." Godine 1946. postao je nastavnikom i odgojiteljem u Sjemeništu i gimnaziji u Pazinu, a imenovan je i tajnikom svećeničkog zbora Svetog Pavla. Miroslav se zalagao za slobodu vjere i nesmetano djelovanje crkve. U proljeće 1947. komunističke su vlasti predstavile petogodišnji plan kojim su tražili radne akcije nedjeljom, zabranu vjeronauka u školama te udaljavanje crkve iz javnog života. Miroslav Bulešić se tome odlučno suprotstavio. U kolovozu 1947. pratio je u Buzetu i okolnim župama delegata Svete Stolice doktora Jakoba Ukmara, koji je dijelio svetu krizmu. Komunisti su 23. kolovoza upali u župnu crkvu u Buzetu s namjerom da spriječe krizmu. Bulešić je svojim tijelom branio svetohranište i u njemu presveti oltarski sakrament. Posve smiren i bljed u licu, rekao im je: "Ovdje možete proći samo preko mene mrtvoga." Uoči dolaska u Lanišće, dok su s Čičarije stizale prijetnje organiziranih komunista, na pitanje boji li se tamo otići, Bulešić je odgovorio: "Samo jedanput će se umrijeti." Krizma u Lanišću održana je u nedjelju na blagdan Svetog Bartola Apostola, 24. kolovoza 1947. godine. Nakon završetka krizme i mise koju je predvodio Miroslav Bulešić, komunisti su ušli u župnu kuću i ispoli ga nožem. Preminuo je od rana. Prema riječima očevidaca, Bulešić je, osjetivši da umire, zazivao: "Isuse, primi dušu moju." Tadašnje vlasti nisu dopustile da se ovaj hrabri svjedok vjere pokopa u rodnoj župi u Svet Vincentu, nego su odredili da bude pokopan u Lanišću. Tek će 1958. godine njegovo tijelo biti preneseno u crkvu u Svet Vincentu. Miroslav Bulešić proglašen je blaženim 28. rujna 2013. godine. Sveta Ruža Limska. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo prve svetice američkog kontinenta, Ruže Limske. Rođena je u gradu Limi, glavnom gradu Perua, 1586. godine kao Isabel Flores de Oliva. Roditelji su je bili španjolski doseljenici.
Isabel se od djetinjstva isticala posebnom ljepotom. Jedna Indijanka rekla joj je da je lijepa poput ruže i otada su je svi počeli zvati imenom Ruža. Već kao djevojčica osjećala je posebnu privrženost Bogu i odlučila se za put trpljenja i poniznosti. Kad su je roditelji odlučili udati za jednog bogatog mladića, ona se tome snažno opirala jer htjela je pripadati samo Isusu. Kad više nije znala kako bi spriječila udaju, odsjekla je svoju dugu kosu i unakazila kožu ruku lužinom. Svoju ljepotu doživljavala je kao prepreku koju je nastojala sakriti nebrojenim mrtvljenjima. Njezina obitelj pala je u nemilost i izgubila sva dobra, a roditelji su je se teško razboljeli. Ruža je sve to hrabro podnosila i skrbila o njima s velikom ljubavlju, a uzdržavala ih je prodavanjem cvijeća iz vrta. Kad je u 20. godini ostala bez roditelja, dobila je dopuštenje odjenuti habit 3. dominikanskog reda. Budući da u gradu nije bilo samostana, uredila je jednu od kućica u dvorištu u Čeliju i živjela strogo i monaški samotno, tražeći sve veće postove i mrtvljenja. Na sebi je uvijek nosila pokorničku košulju i ispod nje oko bokova opasan lanac, a na glavi željeznu bodljikavu krunu. Redovito je provodila i samobičevanje, puno je postila, a umjesto jastuka imala je komad drveta. Sveta Ruža Limska utemeljila je prvi kontemplativni samostan u Južnoj Americi. Datum 24. kolovoza običavala bi u cijelosti provesti u molitvi, govoreći kako će to biti dan njenih vječnih zaruka. Tako je i bilo. Preminula je 24. kolovoza 1617. godine. Čitav grad Lima uvjerio se tad u svetost ove djevojke i prisustvovao pogrebu Ruže Limske. Svetom ju je proglasio Papa Klemen X. 1671. godine.